Cilj projekta Centar za kreativne industrije je razvoj poduzetničke infrastrukture i prvenstveno IT industrije i audiovizualne industrije. Vrijednost projekta je 30 milijuna kuna. Ovo je treća u stvari zgrada koju smo mi napravili iz EU fondova. Ukupno smo 60 milijuna kuna povukli. Čuli ste od Kate neke osnovne podatke. Dakle, mi smo ovdje partner, mi smo sudjelovali sa 8 milijuna kuna županija, a naša agencija je najbolje opravdala svoje postojanje upravo sa ovom zgradom.